amandman podnio je zastupnik Ivan Pernar. Vlada ne prihvaća predloženi amandman. On je u potpunosti ili vrlo sličan onom prijedlogu amandmana pod rednim brojem 2 i 5 i uz isto obrazloženje Vlada ne prihvaća. Hvala. Predlagatelj amandmana, izvolite. Uvaženi gospodine Marić, pa koliko sam ja shvatio, izmjenama Zakona o PDV-u ugostiteljima se planira izbiti iz džepa milijarda kuna. I budući da su mnogi od njih na rubu i da bi ih takav financijski udar mogao jednostavno im uništiti egzistenciju, razoriti njihov posao i uništiti radna mjesta, ja sam predložio, znači dao sam konkretan amandman na temu izmjena Zakona o PDV-u da se ipak ugostiteljima ne digne PDV s 13 na 25%. Mislim da je to jedna jedan pozitivan prijedlog i vi iz Vlade, iz HDZ-a i MOST-a često puta ste mi govorili gospodine Pernar dajte konkretan prijedlog, nemojte samo prigovarati. Sada sam prvi put u ovom sazivu Sabora dao konkretan prijedlog koji je u interesu građana, ugostitelja pogotovo i apeliram sada ovom prilikom na sve one koji su mi cijelo ovo vrijeme sugerirali da predložim nešto konkretno, pogotovo iz redova HDZ-a, ali naravno iz reda MOST-a i naravno na Klub zastupnika nacionalnih manjina da podrže moj prijedlog, da glasuju za njega jer ukoliko odbiju moj prijedlog stavit ćete indirektno, zapravo direktno ugostiteljima omču oko vrata. Ovo nije pitanje mene, ne radi se o meni, radi se o tisućama ugostitelja koji su jednom nogom na rubu provalije. I molim da se o mom amandmanu glasam i još jednom apeliram na savjest svih prisutnih da ne glasaju po stranačkom ključu i direktivi već po vlastitome srcu. Hvala. Zahvaljujem zastupniku Pernaru. Molim poštovane zastupnike da pristupe glasovanju. Tko je za to da se 7. amandman uvrsti u konačni prijedlog zakona? Glasovanje je završeno. Utvrđujem da je većinom glasova 80 protiv, bez suzdržanih i 47 za. 7. amandman nije uvršten u konačni prijedlog zakona. 8. amandman podnio je Klub zastupnika HSS.